Dobro vam večer. U otvorenom, predsjednički izbori sve su bliži, u izbornim stožerima raste napetost. Kandidati kojima sva istraživanja daju najveću potporu birača polako otkrivaju karte svoje kampanje i zauzimaju startne pozicije uoči završnice utrke, koja je za neke, iako još uvijek nije službena, počela odavno. Što je pokazalo predstavljanje programa Kolinde Grabar-Kitarović i Zorana Milanovića? Hoće li usporavanje kampanje prema završnici koštati Miroslava Škoru? Što će kampanja od, kako kaže, 0 kuna, ovoga puta donijeti Mislavu Kolakušiću? Naši gosti večeras, politički i komunikacijski stručnjaci. Gospođa Smiljana Lajnert-Novosel. Dobro večer. Krešimir Macan. Dobro večer. Ivica Relković. Dobro večer. U Dubrovniku s nama Pero Maldini. Dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Matea Ribarević. U dvoranu na Zagrebačkom velesajmu punu istaknutih HDZ-ovaca, Kolinda Grabar-Kitarović stigla je u pratnji supruga, koji je, ako je suditi prema ovacijama, osvojio simpatije. Skup je održan u znaku broja 11. Ne slučajno, i netko bi čak mogao reći pomalo praznovjerno, jer isti je to datum i vrijeme kao i prije 5 godina kada je poručila da ide u trku za bolju Hrvatsku. Danas kaže: Hrvatska zna i mora bolje. Naziv je izbornog programa za koji vjeruje da će joj osigurati još 5 godina na Pantovčaku. Nemamo vremena za eksperimente, za površni populizam i olako shvaćanje upravljanja politikama. Smjernice su razvoj, identitet, odlučnost, pravednost, demokracija, sigurnost i optimizam. Biračima je među ostalim poručila da će se zauzimati za Hrvate u Bosni i Hercegovini, a od Srbije će tražiti povratak arhivske građe i otete kulturne baštine. Jer to je naše Hrvatsko i treba biti vraćeno Hrvatskoj. Pohvalila se i da je iščupala Hrvatsku iz takozvanog regiona, te najavila uvjete za članstvo Srbije u Europskoj uniji. Inzistirat ću da nalaženje nestalih bude postavljeno kao glavni uvjet za daljnji napredak pregovora Republike Srbije. Dotaknula se i prava blokiranih, mladih, starijih, pa je tako, ako pobjedi, obećala uvođenje institucije pravobranitelja za starije osobe. Najvažniji dio programa za Kolindu Grabar-Kitarović, hrvatski je optimizam. Vjerujem u Hrvatsku koja se zna nositi s problemima. Vjerujem u Hrvatsku jer vjerujem u svakog hrvatskog čovjeka. A u njezinu pobjedu vjeruje i predsjednik stranke. Jer je ona najbolji izbor za Hrvatsku, jer ona utjelovljuje i optimizam, i radišnost, i izvrsnost. A isto to ona želi za Hrvatsku i svakoga našega čovjeka. Stoga je podržimo, dragi prijatelji. Ni aktualna predsjednica, ni premijer nisu bili prijateljski naklonjeni protukandidatu Zoranu Milanoviću. Kritizirali su njegov premijerski mandat i ironizirali poruku kampanje normalno. Bahato i arogantno vođenje države u propast. Je li to ono što je normalno? Možda. Ali samo onima koji se usude reći kako je Hrvatska slučajna država. Na prozivanja Milanović nije reagirao, ali zato jest njegov glasnogovornik. Sad mi je jasno zašto je Kolinda Grabar-Kitarović na Martinje predstavila program. Samo pijan čovjek može vjerovati da se boriš protiv lopovluka, dok ti iz prvog reda plješću Bandić, Žalac. A dok je aktualna predsjednica predstavljala program, Miroslav Škoro bavio se vinom i organizirao proslavu Martinja, te na 24 sata prekinuo kampanju. Meni je ovo bilo bitan dan kao vinogradaru, vinaru, kao hrvatskom poduzetniku i puno toga nam je ukradeno u ovih zadnjih 10-aka nekoliko godina. Ne bih volio da ukrademo i ovaj dan ljudima koji se vesele. Inače, još je u lipnju na društvenim mrežama otkrio svoje političke ideje. Prije svega inicijativu za izmjenu Ustava kojom bi se ojačale predsjedničke ovlasti. Ako tu inicijativu potrebna većina ne prihvati, predložit ću predsjedniku vlade raspisivanje ustavnog referenduma. Ako on odbije taj prijedlog, pozvat ću građane na prikupljanje potpisa za provođenje referenduma. A tada bi volio vidjeti onoga ko će pokušati izigrati volju naroda. Veće ovlasti želi i Mislav Kolakušić, koji je nakon europskih izbora najavio ulazak u predsjedničku utrku.
u ovakvom parlamentarnom sustavu koji je do kraja isprostituiziran, dakle da to uopće se ne da ni govoriti, kakvu mi sad imamo dakle vladu. Ona je rezultat, dakle, spoja Plenkovića, Sauhe, Pupavca, Furija Radina, Vrdoljaka. Da su predsjedničke ovlasti sasvim dovoljne, smatra Zoran Milanović. Pozdravite budućeg predsjednika Republike Hrvatske, Zorana Milanovića. U subotu je poručio kako je njegovo najjače oružje govor. To je ono što predsjednik ima. A ako nema, ništa mu ne pomaže. A posebno ne veće ovlasti. Biću neka vrsta vrhovnog pravobranitelja Hrvatske, njezinog naroda, njezinih građana. Građanima je tako 30 minuta predstavljao kakva je njegova normalna Hrvatska. Bez populizma, bez trikova, bez želja da se dodvorim svakom slušatelju 3 puta dnevno 3 različite priče, upozoravat ću na probleme, na očite nepravde i lopovluke. Kojima već godinama, kaže, svjedoči, posebice kod onih koji su na vlasti. I to ću mijenjati svojim govorom, stavom, gardom, ali ne lupanjem šakom po stolu, jer to je besmisleno, ne upadanjem na sjednice vlade, jer tamo mi nije mjesto, sa vladom ću koliko je moguće surađivati, ne prekoračenjem ovlasti, ne formiranjem ilegalnih vlada u sjeni, bez znanja parlamenta, to raditi neću. Ali se zato hoće zauzimati za prava slabijih. Vidim jedan trend naprosto memoricida, trend sužavanja i pritiska na ljudska prava, na prava žena, što su par excellence ljudska prava. Biću gromki govornik i glasnogovornik ovog svjetonazora i ove, ako hoćete, vjere. Vjeru u njega ima još 12 stranaka koje mu daju punu potporu. Da je idealan, nije, da je savršen, nije. Bože moj, nije nitko, ali u ovom trenutku je Zoran Milanović jedini koji može donijeti svjetlo u ovu oblačnu Hrvatsku. I postati, kako kaže, predsjednik s karakterom. Moj karakter kad satire moja leđa kao mlinski kamen i nije simpatičan svakome. Ali bez karaktera nema ničega. Milanovićeve poruke nisu osobito dotaknule premijera. Gospodin Milanović danas u tvornici predstavlja svoj program. Što vi očekujete? Pobjedu Kolinde Grabar-Kitarović. Gordan Jandroković posumnjao je u Milanovićeve poslove dok je izbivao iz politike. Vi nećete čuti od predsjedničkog kandidata SDP-a s kim je on to radio ove 2 godine. Pa da čujemo može li on nas optuživati za bilo kakve nečasne radnje i netransparentno ponašanje. Optužbe, prozivanja, kritike iz dana u dan čini se postajat će sve oštrije. Dvoznamenkasti je broj onih sa snovima o Pantovčaku, a prvi krug izbora sve je bliže. Što mislite o objavljenim programima potencijalnih predsjedničkih kandidata? Naše je pitanje na Facebook stranici HRT Otvoreno. Sudjelujte sa svojim komentarima u našoj emisiji. Dobro večer, gospođo Leinert. Gospodo, dobrodošli u naš studio. Gospodine Relkoviću, kada podvučemo crtu nekih dojmova, onako glavnih i općenitih vezano za ova 2 skupa, što biste rekli? Pa, i jedan i drugi skup je pokazao da kreću mašinerije u slučaju HDZ-a i cijele, dakle, stranke koja će ipak za sve WhatsAppove i tako dalje prilično čvrsto stati iza svoje kandidatkinje. I pokazao je Zorana Milanovića koji je svjestan da nema protukandidata na ljevici i da mora već krenuti u obraćanje prema drugom krugu koji je zapravo već sve svoje usmjerio na taj drugi krug, na jedan pojam normalno koji otvara centrističke birače, na dakle želju da mu jedina, dakle, jedno i drugo pokazuju da je želja da oni budu u drugom krugu. Treći i četvrti za njih ovdje ne igraju igru i to je ono ključno usmjerenje ova 2 velika tima. Da li je ta kampanja prema njihovim širenjima njihovog birača potpuno pogođena, to ćemo vidjeti, ali dakle jedni i drugi se, i Kolinda Grabar-Kitarović, da s njom opet i završim, se vraća porukama koje su upućene svima, bez obzira što zapravo temeljno želi zadržati sve svoje birače, dakle da što manje izgubi od Miroslava Škore, ali počinju prikazi što sam napravila za sve, za cijelu državu, ne za HDZ, počinju dakle nekakve poruke koje bi trebale ova 2 mainstream kandidata sigurno uvesti u drugi krug i nastaviti borbu u drugom krugu.
Gospodine Macan, u smislu nekog osmišljavanja cijelog događaja, vizualnog identiteta, scenografije i kako je sve skupa posloženo, jesmo li vidjeli nešto novo ili smo vidjeli klasične događanja u maniri HDZ-a i SDP-a? Vidjeli smo već viđeno. Dakle, ovaj Zoran Milanović setting je de facto iz parlamentarnih izbora koji smo vidjeli već dva puta, pa u jednom trenutku sam se baš sad dok sam gledao prilog razmišljao o čemu se radi, tako da u principu već viđeno je bilo, jesu li predsjednički ili neki drugi izbori, tako da mi se činilo, u stvari, kad gledate ovaj prilog, Škoro ima najbolji ulaz u kampanju. Dakle, on samo što je on star već nekoliko mjeseci. Ne znam što je star, ali kad se sad gleda u usporedbi sa drugim, on ima najbolji ulaz, najosmišljeniji i najjednostavnije poruke. Dakle, o njegovim porukama smo odmah raspravili, nekako smo i zapamtili. Ovo dvoje kandidata je išlo na široko, na kako treba, predstavljanje programa. Poruke su kod Milanovića efektne, ali ja mislim da programa nema nekog, nego je to predsjednik s karakterom. Više je bio motivacijski govor zapravo. Motivacijski, a danas smo došli do toga da se pokaže snaga HDZ-a, da predsjednica, ajmo reći, odradi taj javni nastup bez nekog velikog prigovora od svih nas, što je, mislim, puno bolje napravila nego zadnji put. I te poruke mogu proći, uglavnom. Gospođo Lajner, dakle imamo dva slogana ako uspoređujemo ova sada dva vodeća kandidata prema svim istraživanjima. Imamo normalno predsjednik s karakterom, država sa stavom, to je slogan Zorana Milanovića. S druge strane vidjeli smo danas novi slogan Kolinde Grabar-Kitarović, predsjednica jer Hrvatska zna. Koju ocjenjujete boljom i što iščitavamo zapravo iz tih slogana? Ja bih prije svega podsjetila da komunikacijski gledano riječ je o maksimalno personaliziranim izborima gdje zapravo imidž pojedinca dobiva glavnu ulogu i postaje određujući element u natjecanju. Ko je uspio i ko će uspjeti najviše povjerenja prikupiti na svoju stranu, povući na sebe, taj će zapravo biti pobjednik ovih izbora. Što rade pojedinci? Ne samo sloganima, nego i ovom komunikacijom koju smo upravo analizirali. Rade za različite stvari. Milanović ima zadatak da na neki način osvježi imidž, podsjeti nas da on nije novo lice u politici i naglasi ono što mu ide u prilog. Dakle, ono po čemu je on uspio biti upamćen, a to je predsjednik sa karakterom, čvrstim stavovima i recimo opuštenog normalnog ponašanja. Međutim, naravno, on je tim terminima izazvao reakciju one druge strane koja se odmah definirala kao ona strana koja nije normalna. Mislim da to nije bilo rečeno u tom pogledu jer riječ normalno ima različita konotativna značenja od toga da se radi o prosječnom, o najuobičajenijem i tako dalje. Prema tome, nije taj slogan loše izabran, ali on ima jedan problem, a to je da ga ljudi mogu različito interpretirati. Mislim da je slogan sadašnje predsjednice zapravo nedorečen. Što to znači predsjednica Hrvatska zna? Što to Hrvatska zna ili možda ne zna? Ili što bi trebala znati? Mislim da je tu moglo se puno više poentirati obzirom da je ona u drugačijoj poziciji u odnosu na druge. Ona je zapravo stalno pred očima javnosti. Ona je izložena testiranju iz dana u dan. Ona ima puno veću mogućnost dotjerivanja svog imidža i vidimo da ona zadnje vrijeme radi u tom pogledu. Ako se sjećate, unazad mjesec dana priča je bila potpuno drugačija. Sad je ponovno dobila neku snagu i želju da motivira ljude. Dakle, prikazuje se puno više uključenom kako bi mogla pokrenuti, mobilizirati birače. I to je na kraju taj treći završni korak koji svatko želi postići. Što radi gospodin Škoro? On je odlično krenuo, ali mislim da nema dovoljno snage. Ili je možda plan da se sad u posljednje vrijeme intenzivira njegova prisutnost. Kolakušić igra na jedan specifičan način. On je uvijek prisutan i nema ga. On eventualno pobire poene i uspjeh, a uglavnom neko drugi, imate dojam, radi za njega. Vidjet ćemo kuda će taj one man band završiti, kakve će efekte postići i koliko će mu na kraju ljudi povjerovati. Čeka nas gospodin Maldini u Dubrovniku. Gospodine Maldini, mi smo pozvali u večerašnju emisiju predstavnike stožera Kolinde Grabar-Kitarović, Zorana Milanovića i Miroslava Škore. Redom su se zahvalili. Zašto mislite da u ovom trenutku, iako su izašli s programima, nisu htjeli doći ovdje za naš stol? Jesu li spremni u ovom trenutku možda samo za kontrolirane uvjete svojih događanja, gdje su sami, koje sami organiziraju? Koji je bio razlog, koja je bila taktika, zašto su se zahvalili večeras na pozivu gdje su mogli malo raspraviti svoja stajališta?
Teško je proniknuti što konkretno oni misle, ali najvjerojatnije su to razlozi. Naime, oba predstavljanja ovih kandidata su zapravo bila pripremljena, dobro režirana, inscenirana. Dakle, vodilo se računa o svim detaljima. Isto tako, znači, bilo koji detalj koji je bilo koji medij preuzeo je bio dovoljno unaprijed ispoliran da se kao takav može koristiti i da bude u funkciji onoga što su oni time htjeli. Znači, jasno je da jedna je najprije opredjeljenje, oni žele zapravo ono što jeste cilj svake kampanje okupiti što veći broj birača. Prije svega ovdje se na neki način su i jedan i drugi željeli ući u onaj prostor koji je zapravo uvijek atraktivan svima. A to je onaj, za oni građani koji moguće neće izaći, koji su nekakvi abstinenti, a koji bi moguće ovdje bili za jednu ili za drugu opciju, a temeljem ovih izjava koje su oni rekli u kampanji. Znači, cijela scenografija, cijeli ovaj događaj koji se dogodio, gdje recimo sada možda čak i HDZ i više nego SDP je pokazao jedno jedinstvo. Tu se pitanje da li je Kolinda Grabar-Kitarović ili premijer Plenković ko je bio veća zvijezda toga događanja. Jednako tako kao što je recimo Milanović pokušao se našaliti sa svojim inherentnim manama pa na neki način umanjiti svoje nedostatak tih prednosti. Naime, što su mu naravno opet ovi replicirali. Dakle, činjenica je da će se i kampanja i u buduće voditi na tim temama, samo je pitanje kako će, na koji način i šta će ostati od ovoga što se zapravo sada želi komunicirati. Na neki način ovo je najbolje što u ovome trenutku i jedna i druga strana mogu dati. Prokomentirajmo jednog pa drugog vodećeg kandidata. Krenemo najprije od Zorana Milanovića. Gospodine Macan, Zoran Milanović polazi sa pozicije nekadašnjeg premijera. Znamo da je imao ponešto sukoba na području vanjske politike. Sam je kazao da njegov karakter ponekad mu onako je na leđima kao mlinski kamen. Što u ovom trenutku Zoran Milanović nudi biračima? Nudi normalnu Hrvatsku. Dakle, on smatra da je zbog ove suverenizacije ili možda neko pomaka prema jačanju konzervativnih snaga, vrijeme da se Hrvatska vrati, da neke teme ne budu na dnevnom stolu i da ih on obrani. A to su vrijednosti prava na pobačaj, istospolni zajednica, dakle on ljubi koga hoćeš. Nije, tih ima pet poruka ili šest. Znači, većina ih je razumljiva na prvu. Znači, ne imamo priča o ratovima, ratovi su završili, pričamo o budućnosti, ljubite koga hoćete i žene imaju pravo na izbor. Dakle, to su poruke koje su ono tradicionalno lijeve. On nema protukandidata da bi morao raditi nekakve veće finese i on to okuplja sve. A mislim da njemu u ovom trenutku malo problem, to će, ne znam, Ivica bolje još izračunati, ali on, ako je rating SDP-a 24, svoliko strana kako on ima iza, on bi morao biti više nego što je sad. Dakle, on ima problem i u tom vlastitom lijevom biračkom tijelu da nužno svi ne žele njega kao kandidata, jer kad bi zbrojili pojedinačne rejtingovi stranaka, on bi morao biti dosta bliže. 12 stranaka uz SDP. Pa 12 stranaka, da, ali ispada da mu ništa ne daju, da on je na rejtingu koji ima SDP u ovom trenutku, znači na 24%. Dakle, on mora, ili te stranke moraju početi raditi, ili nemaju što, ili jednostavno on mora otići nekako još jače u taj prostor da im možda da neko jamstvo da neće biti onako kakav je bio svojevremeno kao premijer. Ne? A je li nekako korektno uspoređivati ga sada kada se kandidirao i natječe za predsjednika države s onim što je radio kada je bio premijer? Ipak su naravno dvije vrlo različite funkcije u pitanju. Ista je osoba naravno. Ali uvijek ima onu situaciju da mu se može reći imao si priliku pa si pokazao što si napravio. Zašto bi ti sad vjerovali? Dakle, to druga strana koristi protiv njega i vidjeli smo dosta zgodne igre riječi s njegove strane. Dakle, on isto tako napao ono slikanje u Bijeloj kući, dakle, to mu je jedan od slogana. A s druge strane, imali smo danas one napade na njegovu slučajnu državu, koja nije on izrekao u kontekstu da je Hrvatska slučajna država, kao da je slučajno nastala, što su danas htjeli implicirati u govoru, znači HDZ-evci, nego je rekao da se u nas stvari događaju slučajno, nema nikakvog reda. Ali tih igara riječi ćemo vidjeti, ali to neće biti, namislim da se slažem sa profesorstvom koja kaže, jednostavno ovisi će uistinu o tom karakteru. Karakter mu to može biti prednost, jer će svi gleda kako se pojedinci postavljaju. Dakle, danas je bilo puno važnije kako je aktualna predsjednica nastupila, to smo svi gledali, jer zadnji put nije bilo tako dobro. Danas je bilo dosta bolje i vidjelo se vratilo to samopouzdanje. Dakle, i zapravo ne uperila svoju oštricu prema Milanoviću, a ne prema Miroslavu Škori. Milanović je glavni njezin protivnik, ona računa, mi smo u drugom krugu i ona tu mobilizira svoje.
Ali nemojte za podcijeniti, ona je vrlo detaljno analizirala sve što je govorio Škoro i imala odgovor na većinu stvari. Ona rekla više referenduma u jednom trenutku. Dakle, većinu onih njegovih prijedloga na nekakav način je obradila jer se bori uistinu za svakog birača sad prije u ovom prvom krugu. Za svakog birača se bori sa Škorom, ne s Milanovićem. Gospodin Relković, ono, dakle, kada zbrojimo sada te postotke koje postoje, biste li rekli da ima punu tu potporu ljevice, dakle SDP i 12 stranaka, koliko bi mu zapravo to trebalo donijeti potpore birača? Broj je vrlo jednostavan, europarlamentarni zbroj. Dakle, ne zbroj kad je SDP bio jači, nego kad je bio, znači, u relativnom oporavku, to je Amsterdamska koalicija i SDP, to je sadašnjih 24-25%. Međutim, ono što je tu bitno, da Milanović uopće ne može računati da takvo zbrajanje, da mu dođe još pet malih stranaka, neće proizvesti ništa. Sve se sad svodi na njega, zaista personalizirano na njega, i on je zapravo, nakon europarlamentarnih izbora, pomogao SDP-u da dođe do tih posto, da se s njim na neki način sjedini u postotku. Međutim, Zoran Milanović nije igrač koji treba uopće u prvom krugu riskirati. Bez obzira što nema protukandidata, dakle, neka istraživanja pokazuju da se klackalica još uvijek može dogoditi, vremena za nju ima, a njemu je daleko najbolje fokusirati se na to koje će poruke biti drugog kruga, i on ih već čini kroz ove nekima dobre, nekima manje dobre poruke o normalizaciji stanja. Normalizaciji u smislu, dakle, da ne ode u nekakve previše desne situacije. I on se tu pomalo pomeni i poigrava situacijom u HDZ-u. Jer HDZ ima dva krila. Normalno i manje normalno, kako ko hoće promatrati, svaka strana onu drugu takvim naziva. I on tu, za razliku od onih njegovih nestrpljivih susreta sa ili bez zastora i zavijesa, gdje on ide biti žestok, on ovdje igra taktički da vidi taj tenis kako će dugo izdržati. Što se tiče, dakle, izlazaka, njegov izlazak je bio personaliziran i takav treba biti dalje, bez obzira što ga stranke pokrivaju. Ali HDZ, govorim HDZ, ovo je bio izlazak HDZ-a. Ovo je čak i reset prvog i najpoznatijeg njihovog, najjačeg slogana kojeg smo imali. Zna se. Znači, ovdje se vraćamo u malu eru gdje se ispod ovog provlači Tuđman. Zašto? Imali smo i zadnjih dana nekakve među braniteljima, dakle, u HDZ-u prozivke što bi Tuđman želio. Zato što u trenutku cijepanja biračko tijelo HDZ-a želi jedinstvo s Tuđmanom, ne cijepanje. Zadržite taj misao, doći ćemo još do HDZ-a, zadržimo se malo još na Zoranu Milanoviću. Zašto mislite da je ušao malo ovako u šalu ili što već komentar vezano za svoj karakter? Imamo taj slogan, rekli smo predsjednik s karakterom, rekao je u subotu da taj karakter nije jednostavan. Zašto se odlučio na tako nešto? On nije mogao ništa drugo niti odabrati. To je ono što prvenstveno, kao neki prvi hvatač pažnje, vežete u Zorana Milanovića. Ne možete reći da nije obrazovan, ali iduća rečenica koja vam uvijek slijedi, to je priča kakvog je on to karaktera. Kad malo pogledate kakav predsjednik treba biti, ljudi vrlo često procjenjuju obzirom na očekivanja koje očekuju od osobe koja će biti na funkciji predsjednika. To je da osoba ima znanje, obrazovanost, ali i da znade s ljudima. Drugim riječima, da je ugodan u komunikaciji, da je otvoren, da prihvaća druge, da je tolerantan. I ono što on sad koristi, on želi ono dobro iz tog svog karaktera izvući. Rekao je da vidi funkciju pravobranitelja, je on? Točno, rekao je da hoće biti pravobranitelj sviju, zapravo zagovornik sviju, a posebice onih koji nisu zaštićeni, što je dobra poruka. I ono što je interesantno kod njega, on zapravo želi sad poentirati na tom svom karakteru na način da priznaje da je takav. Uvijek kad priznate svoje slabosti, vi dobivate pozitivne poene kod one druge strane. Najmanje pozitivnih poena možete dobiti onda ako ih pokušavate sakriti. Taktika Zorana Milanovića je očito sad, ja sam takav kakav jesam, ali ja sam otvoren, iskren i sa mnom ćete uvijek znati što mislim i ja ću vam se direktno obraćati. To je ujedno i kritika one druge strane. Uvijek to treba gledati po principu spojenih posuda. Iz toga bi mogli zaključiti što bi eventualno mogao prigovoriti kandidatkinji Kolindi Grabar-Kitarović. Točno pomanjkanje ovog svega. I on zapravo ide u pravcu onog što bi ljudi željeli.
a to je neka optimalna kombinacija i jednih i drugih osobina. Idemo još jednom do gospodina Maldinija. Gospodina Maldini, ono što je svakako činjenica isto tako da SDP raste na ovoj jednoj priči zajedno sa Zoranom Milanovićem, da njima raste potpora birača od one rekordno niske koje su imali krajem prošle godine i početkom ove godine. Je li ih Zoran Milanović uistinu ujedinio? Je li to samo zatišje ili su zbilja konsolidirali svoje redove? To je niz razloga. Nije samo Zoran Milanović, on je došao negdje na neki način na kraju cijelog tog procesa. Najprije, SDP-u se dogodilo neočekivano pobjeda, da su dobili za neki 1500 glasova, kao što znamo, od jednog, dakle četvrtoga europarlamentarca, što je, a prije toga u kampanji koja je išla, na neki način njihov predsjednik je napravio jedan taktički potez, a koji je značio nekakav mir u kući, a s druge strane izborom također Milanovića osigurao je sebi istovremeno jedan dobar balans, neovisno o ishodu koji će Milanović imati ili neće imati, gdje on na neki način zaštitio sebe. Međutim, SDP je, to je na neki način smokvin list za nešto što nedostaje. SDP-u i dalje nedostaje sadržaja. I u ovoj situaciji, ipak na tom jednom vjetru u leđa, dakle, Milanović dolazi kao jedini kandidat na ljevici. Ono što se recimo kod Kolinde Grabar-Kitarović vidi, dakle on je dio biračkog tijela koji je nezadovoljan njome, pogotovo nakon njezinog ponovnog vraćanja, odnosno prebježanja ovome Plenkoviću, na određeni način dio tih razočaranih se prelio i preliče se glasovima prema Škoru. Kod Milanovića nemamo takvu situaciju, naprosto zato što nema drugog kandidata na ljevici, pa dio tih glasača neće izaći na izbore. I to će se, zapravo što su nezadovoljni ne samo njime u ovom trenutku, neovisno što on sad radi i koji sadržaj nudi u kampanji, već upravo zbog njegovog promašenog mandata i svega onoga što je zapravo ostaje poslije sebe poslije svog odlaska sa čela stranke. Dakle, jedan razdor i jednu uglavnom onesposobljenu stranku. I to su zapravo razlozi koji će generirati podršku ili izostanak te podrške Milanoviću. Ovaj dio koje se tiče njegovog karaktera, koliko god se on možda na neki način šalio s time, on se naravno neće promijeniti. Neprijeporno je da riječ o obrazovanome čovjeku, ali s druge strane možemo raspravljati o njegovim socijalnim vještinama koje su neophodne kod jednog političara, a koje su puno puta zakazale u njegovom prethodnom političkom životu. Znači, nije za očekivati da će se nešto bitno preko noći promijeniti, osim što možda neki postotak glasova može s onim što će ponuditi u ovom kampanji do samih izbora, a očigledno da računa na drugi krug, da je već jedan i Kolinda Grabar-Kitarović i Milanović su usmjereni drugome krugu, jer u prvome manje ili više su sa manje ili više postotaka najizvjesniji kandidati za drugi krug. Ne treba isključiti da se neke stvari i preokrenu. I, dakle, kao što kolega Rilković rekao, da ta još jedna klackalici može doći do odgovarajućih promjena, mada je manje vjerojatno s obzirom da će, pretpostavljam, voditi računa i da neće dopustiti da je neke neracionalne ili emocije da prevladaju s obzirom kako su ipak koliko toliko ovaj početak kampanje i ovo predstavljanje relativno dobro strukturirani. Gospodin Macan, Andrej Plenković i Kolinda Grabar-Kitarović imali su svoje razmirica u vrijeme ovoga mandata i njenoga i njegovoga. Znalo se onako prilično iskriti na relacijama između Banskih dvora i Pantovčaka. Čak do te razine da se u jednom trenutku postavljalo pitanje hoće li uopće Kolinda Grabar-Kitarović dobiti potporu svoje stranke za još jednu kampanju. Današnji skup, vi ste rekli da je HDZ jedinstveno se danas iskazao. Da, jako. Mislite da je to tako? Je li trebalo možda biti malo više euforije? Vidjeli ne, sad Ta slika bila prema van. A slika dobro. Prema iznutra? WhatsApp poruke nisu slučajno otvorene. Dakle, makar ne kažu da su tek sad doznali. Dakle, prvo ne može se tolerirati takav govor mržnje. S druge strane, ovo je idealna prilika bila, znači, iskoristiti te pojave govora mržnje da se kaže ljudima ili ćete glasati za stranku, biti lojalni stranci, pa glasati za Kolindu, za naš izbor, ili nemate tu što raditi. To ste čulo više puta ovih dana. I danas je jasno poručeno. I ovo je bila najjača poruka, zato što de facto Škoro ima najveći izazov. On mora natjerat birače HDZ-a da prevare stranku. A to baš nije lako. Jer HDZ-ovi birači uvijek najčešće do sad, a kad ih se izvuče... Sva istraživanja sada pokazuju da ima negdje oko 20% potpore HDZ-a i birača. Uvijek toga ima, bez dalje. Ali on treba veću potporu da bi okrenuo svoju korist. Dakle, većina, uvjerljiva većina, znači 3/4 barem će glasati onako kako im kaže stranka. E, to njima treba za pobjedu. To im treba za prvi krug i kasnije za pobjedu. I zato su oni su spremni obračunati s ovima koji su, ajmo, iznutra jedno rade, drugo misle, jer im je bolje računati s onim stvarima. Rekao Gordan Jandroković danas da će se na taj način riješiti onih koji navijaju za Škoru.
ne samo što navijaju za Škoru, nego koji oni koji su protivnici Plenkoviću na unutar stranačkim izborima. Znači, to je ono jezgro koje bi možda radilo protiv Plenkovića kasnije na unutar stranačkim izborima i koje bi željkuje poraz Kolinde Grabar-Kitarović kako bi mogli napast na Plenkovića na unutar stranačkim izborima. Dakle, oni imaju unutarnjih problema, ali da li imaju jaču organizaciju nego su ove druge, svih ovih 12 stranaka i SDP. Dakle, oni jedini imaju stvarnu organizaciju koja može povući kad je se organizira, kad se digne. I to su pokazali danas. Pokazali su tu snagu, pokazali su jedinstvo, bilo je dovoljno poznatih lica. Oliver Mlakar kao voditelj, mislim, puno dobrih poruka su napravili danas, profesionalno odrađeno. Gospodine Relkoviću, koliko će oni koji su sada u ovom trenutku unutar HDZ-a više fokusirani na unutar stranačke izbore stvarati probleme ovoj glavnini koja je fokusirana na predsjedničke izbore? Za ovih mjesec i po dana ili dva mjeseca kad uračunamo i drugi krug, sve manje, jer upravo ovo, dakle, danas je HDZ napravio, HDZ, ne predsjednica samo, kao kandidatkinja, HDZ napravio svoj skup i pokazao, oni koji soliraju nisu dio ovoga. Zato je poruka bila i zna se, refrešano zna se, jer onaj tko dira u cjelovitost koju je imao Tuđman, dira u HDZ u cjelini. Znači, u tom smislu sad su drugi utišani, naročito zbog toga što ćemo mi možda vidjeti jednog, dva relativno poznata HDZ-ovca koji su se našli u nekakvoj grupi i koji će možda biti gurnuti prema sudu časti. Neki će biti time nezadovoljni, ali će biti svjesni ako nezadovoljstvo razvijaju da je to definitivno udar na izbore predsjedničke, odnosno na šanse Kolinde Grabar-Kitarović i povećavanje upravo Milanovićevih šansi. Sjetimo se da je Davor Ivo Stier upravo rekao da on ne želi dati do znanja da je netko drugi protukandidat HDZ u Kolindi nego Milanović. Znači, on Škoru nije uzeo kao osobu protiv koje će biti, ali niti je rekao da je borba prema Škori bitna. Bitna je borba prema Milanoviću. Borbu prema Milanoviću su dobili. Tko će sad u HDZ-u reći nećemo ovu borbu prema Milanoviću? Pogledajte ko je odradio borbu protiv Milanovića. Ne Kolinda Grabar-Kitarovića. Ušao je premijer, kompletno je secirao normalno sa svim porukama starih vlada, jer je on premijer, Milanović je bio premijer i privukao magnet napada Zorana Milanovića na sebe. Ko će sada u HDZ-u reći da Plenković nije hrabar, da Plenković nije... Dakle, on je tražio sučeljavanje na neki način stavova i pokrio predsjednicu. Ali isto tako, Kolinda Grabar-Kitarović je nekako za svoje uspjehe, ono što je ona navela kao uspjehe danas u svome mandatu, navela i veći dio onoga što je zapravo bio učinak vlade danas. Da, upravo to. Njezina kampanja se mora spojiti s učinkom vlade. Ona ne može ići sad u kampanju protiv vlade. Ona može reći uvijek ono, dakle, to je ta promjena. Sad moramo malo više, ona nije više izazivač. Moramo malo bolje, moramo dodavati ono. Vlada je uvijek ta koja kad govori, ne govori revolucionarno, govori u koracima. I ona te korake sad ih je prezentirala. Sve teme koje smo njezine čuli zapravo su stabilizacijske teme, ako ćemo vratiti se u to što je Andrej Plenković. Dakle, ona nema više iskakanja. Ali taj dio je upravo onaj koji moraju svi drugi koji bi u HDZ-u drugčije razmišljali, razmisliti. Ali hoće li se, dođe li zaista do situacije da ona izgubi izbore, sad govorimo o drugom krugu, da Zoran Milanović zaista dobije nekako... Dakle, ja se slažem sa profesorom Maldinijem da je Zoran Milanović mnoge okrenuo protiv sebe. Ali to funkcionira sad u prvom krugu. Kad bude drugi krug, dakle, i Kolinda Grabar-Kitarović protiv sebe okrenula... To ima i oni koji Kolinda Grabar-Kitarović okrenula u šta će se tada događati, tad ćemo imati prava sučeljavanja i izgubili ipak, dogodili se nekim, iako ja teško vjerujem, dakle, neki gafovi u HDZ-u slični europarlamentarnima, tada će se ojačati oni koji su bili drugčijeg razmišljanja. Ta dvojica grupe neće biti bitne, ta će biti bitni oni koji su željeli i poželjeli se staviti u protukandidaturu Andreju Plenkoviću. Ali ne šest, mora biti jedan. Taj netko mora biti okupljati svih drugih. Zorana Milanovića se uspoređuje sa onim što je radio kada je bio premijer. Miroslav Škoro dolazi iz potpuno jedne druge sfere. Kolinda Grabar-Kitarović dolazi naravno sa pozicije predsjednice. Ovih 5 godina njenog mandata su je otegotna okolnost, su je dobra okolnost. Kako biste ocijenili? Koliko je ostvarila pluseva, a koliko minusa u svom prvom mandatu? Kaže se da je puno lakše voditi kampanju onom ko se nalazi na vlasti i puno je manji izazov pokušati ljude uvjeriti da se taj posao nastavi sljedećih 5 godina. Puno je veći izazov pred onima koji ni od kuda zapravo žele uskočiti u tu poziciju. Oni imaju puno veći
za izazov, puno veći zahtjev, nego li predsjednica koja se već nalazi na toj funkciji. Međutim, uvijek se gleda cjelovito... Ali koja je isto tako bila izložena nizu kritika. Točno. Ali kad gledate cjelovito njen mandat, vi tu vidite velikih oscilacija. Tu je bilo uspona i padova od uspješnih početaka do nekih razočaranja, do potonuća, do nekih dvojbi za koje nismo ni do danas raščistili čime su bile uvjetovane. Ali i popularnost i njena komunikacija doživljavali su velike promjene. Kad pokušavaju ljudi koliko toliko objektivno analizirati što je bilo dobro, a što je bilo loše, uvijek mogu istaći da je ona na vanjsko-političkom planu možda u popularnosti Hrvatske učinila više nego li na unutarnjem planu, što je i ona danas rekla. Da je ona postala brend, da je ona prepoznatljiva, da mnogi ljudi, ne samo nakon svjetskog nogometnog prvenstva, prepoznaju zemlju po njoj. S druge strane, na domaćem planu rezerve i primjedbe su možda nešto brojnije. Ukupno, njen mandat završen za sada solidno, sa vrlo jasnim primjedbama da se u pojedinim, recimo to tako, osjetljivim temama nije dovoljno jasno izrazila, nije bila precizna, nije zastupala dovoljno čvrsto određene stavove, i to su zapravo primjedbe koje ona dobiva sa strane. Ono što je ona danas prezentirala kao svoje neke nove teme u idućih 5 godina jesu na neki način oblik samokritike. Dakle, ono što se do sada nije uspjelo dobro napraviti, tome ću posvetiti posebnu pozornost, jer na kraju krajeva svijet se ovih 5 godina dramatično promijenilo. Europska unija, Europa dramatično su se promijenile. Meni je zapravo danas u tom nastupu upravo nedostajala taj neki osvrt na ono što se desilo ovih 5 godina i gdje se zapravo danas nalazi Hrvatska u odnosu na prethodno razdoblje za koje se prvi puta kandidirala. Koji su planovi koji slijede? Nije politika ta na kojoj se dobijaju izbori u Hrvatskoj, nažalost. Pa, iako su rekli da su učinili mnoge korake u Europskoj uniji pozicioniranjem Hrvatske. Ako mogu dodati, njoj su dvije stvari koje su, ajmo reći, iz one prethodne ekipe bile s njom. Kad se ona sukobljavala s vladom i blokirani demografske mjere, je se danas mogla s time pohvaliti. Dakle, svaki put kad je išla kontra vlade, danas je mogla reći ja sam se, jer sad to ide kontra i Milanoviću, Škori kaže ja sam ipak suprotstavljala vladi. Dakle, ono što se ono vrijeme gledalo kao neki minus, možda od strane vlade, danas je ispad ove kampanje, plus jer kaže ja sam imala svoj glas, imala sam stav, bunila sam se, niko nije bio s time zadovoljan. Ali smo postigli, riješili smo blokirane, odnosno smanjili smo broj blokiranih i inzistirali na demografskim mjerama. S druge strane, samo za Milanović ono bitno, moram reći, Milanović u drugom krugu mogu voditi taj antikorupcijski blok. Ono što i Kolakušić priča, ali Milanović, vidjeli smo reakciju glasnogovornika njegove kampanje, dakle oni će ići u to da se kaže normalna, poštena, protiv korumpirane i sve druge Hrvatske. Dakle, tu bi mogla biti velika bitka u drugom krugu koja se nazire tek i mogla bi biti jako zanimljiva. I ključna tema. Da, ali onaj dijelom već, dakle, vidimo da su timovi pratili ko će šta raditi, zato dok je SDP sa svojim partnerima radio na pripremi upravo ovoga da preuzmu birače antikorupcijske nekakve platforme, tako je, zapravo se dogodila ona situacija sa Bernardićevom situacijama. Je to stipendija i znanje? Šta je to? I automatski je ta priča dobila kakav takav odgovor. Dakle, opet vidimo da se igra drugi krug. Da ste se idemo malo vidjeti što kažu naši gledatelji na pitanje bilo kako kažu i što kažu o programima koje su pokazali potencijalni kandidati. Ivica Beškara, kao inače, predizborna obećanja, skup su lijepih želja i ništa više. Predstavljanje programa je amerikanizirani show koji se više izaziva podsmijeh jer većina građana ove zemlje cijeni skromnost i poniznost kandidata. Vjerujem da će ovi izbori pokazati svu promašenost hinjenog glamura. Damir Vrbljanac, hrvatski glasači imaju sindrom kratkog sjećanja. Savjetujem im da se pokušaju prisjetiti svih onih obećanja svekolikih predsjedničkih kandidata, pa u duhu one ne vjeruju da najcima nikad darove nose, neka odaberu onog koji najmanje obećava. Vladimir Krušić, u parlamentarnom sustavu realno sve ovisi o premijeru. Vlada, Sabor izglasat će svaki prijedlog premijera. Predsjednik može tek pozitivno prezentirati Hrvatsku u svijetu i na taj način privući investitore i doprinositi razvoju hrvatskog gospodarstva i sigurnosti države.
Dubravko Pokrovac, izborna retorika je dio folklora, obećanja su više u sferi znanstvene fantastike nego stvarne kampanje i samih ovlasti predsjedničke funkcije. Tako kažu naši gledatelji. Gospodine Maldini, dotaknimo se još gospodina Škore i gospodina Kolakušića. Oni su onako dosta samozatajni u ovom trenutku. Kako ocjenjujete njihove taktike? Dokud oni mogu rasti? Hoće li Škoro zaista priprijetiti bilo Milanoviću ili Kolindi Grabar-Kitaroviću za drugi krug i što može napraviti Mislav Kolakušić? 2 minute, molim vas. Pa čini se da nema baš velikih šansi za tako što. Naime, Škoro je jako dobro počeo, ali kako je vrijeme išlo dalje, jednako je kopnjio, čini se da on nema novih ideja, niti u smislu političkog sadržaja koje bi ponudio, jer čini mi se da reciklira uglavnom stare stvari, odnosno ove pauze kao što je današnja nam za Martin Dan, odnosno i ove prethodne koje su bile. U tom smislu pokazuje se da nema jasnijih ideja koje bi bile politički artikulirane, kojima bi mogao ući u to prostor i napad svoje protukandidate. Što se tiče Kolakušića, on je od prvoga trenutka pokazao jednu izrazitu autoritarnu crtu. On sasvim sigurno računa na onaj dio nezadovoljnih hrvatskih birača koji zazivaju na neki način čvrstu ruku, koji ne razumiju demokraciju i koji su ili na ovaj ili onaj način socioekonomski ili bilo kako drugo deprivirani ili isključeni iz društva, zbog čega to nezadovoljstvo on želi artikulirati sa tim nekim snažnim pa vrlo često antidemokratskim izjavama, ne bi li na određeni način sebi stekao određenu potporu. Sasvim sigurno da će jedan i drugi iz ovih razloga imati određenu potporu, nisam siguran da će ona biti dovoljna da uopće niti dođu blizu ovoga drugoga kruga. Hvala vam lijepo, gospodine Maldini. Lijepi pozdrav Dubrovniku. Hvala što ste bili gost Otvorenog večeras. Gospodine Macan, čini li vam se možda da nekako se svi pokušavaju približiti narodu? Rekla je predsjednica danas da je ona htjela pokazati da je da je jedna od nas. Isto tako Zoran Milanović je rekao da želi voditi brigu o problemima maloga čovjeka. Miroslav Škoro govorio je već o otuđenosti političara od naroda. Je li svi pokušavaju nekako doći u tu sferu? Moraju, zato što građani misle da su se oni odmakli od njih, da su u nekom svom nebu i da ne vode brigu o tome što muči građane. I zadnji vam trendovi govore van u svijetu, ja vjerojatno da isto sve kod nas, je da empatični kandidat, znači onaj koji shvate da je iskreniji, znači može biti manje kompetentan, ali imati bolju komunikaciju s biračima, taj će proći. Dakle, puno je bitnije da bude autentičan, iskren, ali da ostvari taj kontakt. Dakle, Milanović je autentičan sa ovim stavom i karakterom, ali pitanje je kakav mu je kontakt. Kad smo one bakice, umirovljenice prišle na trgu, vidjelo se da mu nije to nešto što je, u čemu je on doma. Tu je, recimo, Kolinda, a i Škoro kažu da jako su dobri u tome jer su naravno na bini, na pozornici cijelo vrijeme i oni su među ljudima. I oni će dobija tu simpatiju. I Kolakušić kojeg zapravo nema. Ali ga nema među ljudima. Dakle, on komunicira s njima ko u nekom znanstvenom filmu znanstvene fantastike putem videa, nikad ga ne vide, ne mogu ga dodirnuti, ne mogu s njim pričati i onda još priča ovo što priča. Ne? Znači, malo ono previše nekakvih radikalnih mjera za koje svi znamo, još sami su gledatelji rekli puno pričaju, ali toga neće ništa ostvariti. Dakle, nisu toliko naivni. Gospod Leinart, sva istraživanja pokazuju da bi u drugi krug trebali ući Kolinda Grabar-Kitarović i Zoran Milanović. Vidjeli smo njihove programe, posvetili smo i veći dio emisije tome. Što biste rekli? Koliko su slični, koliko su različiti? Slični su u cilju. Jedan i drugi žele pobjedu. Različiti su u pristupima i to se nije vidjelo samo iz ovog prvog koraka vezanog uz kampanje koje smo analizirali, nego naprosto i njihov sadržaj i način kako žele osvojiti birače se potpuno razlikuju. Zoran Milanović pokušava pojednostavniti stvari, u prvi plan istaknuti nešto jednostavno, svakodnevno, kako on kaže, normalno i na taj način se ponovno malo približiti ljudima. S druge strane imamo Kolindu Grabar-Kitarović koja pokušava na jedan način obaviti nekoliko poslova, kao što smo večeras zaključili, pokazati jedinstvo stranke, pokazati da je ona stvarno kandidatkinja HDZ-a, da može biti na čelu države, ali i da će imati pritom dosta male šanse širenja prema centru ili prema onoj drugoj strani, jer se ona sad jako definirala i povezala u jedan monolit sa svojom strankom. Prema tome, još nešto možda zgodno. Jedan i drugi su skloni onome što je malo prije kolega Macan rekao, koji puta možda premalo promisle o tome kako će ljudi neke njihove izjave doživjeti, pa onda eto nama novih sadržaja za analizu iduće emisije.
Hvala vam lijepa, gospodine Relkoviću. Dakle, 30 sekundi zadnjih za vas, onih neodlučnih birača, a prema istraživanjima otprilike sada ima, kako u nekim srazima u drugome krugu iznose razlika između potencijalnih kandidata. Hoće li ti birači ostati neodlučni ili će kandidati uspjeti doprijeti do njih? Pa, neodlučni čekaju i negdje će se slično rasporediti za prvi krug. Za drugi krug su, da, bitni ovo, da li je dovoljno da neko pretekne, dakle, Zoran Milanović, Kolindu Grabar-Kitarović, pri čemu mi moramo reći, kao što su oni fokusirani zaista već na drugi krug, tako su možda treći i četvrti kandidat fokusirani na parlamentarne izbore. Dakle, jer to su veliki ulozi. Oni ne donose, koliko god mi njih sad uzeli u drugi ešalon, dakle, drugi ešalon na parlamentarnim izborima ima 5-6%, a oni imaju ipak iznad 10% i to su kretanja koja mi već sad gledamo za sljedeću utakmicu. I naši gledatelji su danas bili iznimno, dakle, kvalitetne reakcije smo imali, nismo imali nekakve rubne, vrlo su jasno rekli i tu mi je zanimljivo vidjeti centristička, zapravo jedna mirna poruka, manje obećaj, a budi realan, budi dakle u ovoj empatiji, dakle znaj šta možeš obećati, što možeš biti, bi imala veći prolaz, tako da vidim da su se radikalnosti zapravo dogodile do razine preko koje ne mogu prijeći više, a da je ostalo prostora za takvog jednog kandidata koji se nije pojavio. Hvala vam lijepa, hvala vam lijepa što ste bili gosti Otvorenog. Čekamo naravno trenutak da predsjednica raspiše izbore, da vidimo i točne datume. Najvjerojatnije kako se prognozira 22. prosinca, prvi krug bi trebao biti. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama večeras. Želim vam ugodnu večeru s programe Hrvatske radio televizije.